da je autorica idejni začetnik koncertnog ciklusa Glazbena baština, dirigentica Galina Veličko, te da je pokrovitelj ove manifestacije, odnosno ovog koncerta, grad Zagreb, organizator Centar za kulturu i informacije Maksimir. Za kraj, dakle, pjesma za djecu, Čiča Mića iz ciklusa Kaplice iz 1974. godine. Dječji zbor Centra za kulturu i informacije Maksimir, profesor Mario Čopar za glasovinom i njihova dirigentica Galina Veličko. Ovime vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem na dolasku i do prve sljedeće prilike, vjerojatno do godine u ciklusu koji ćemo obilježiti još jednog hrvatskog skladatelja. Hvala vam lijepo, uživajmo u našim najmlađim izvođačima.